znači Bogrodan na početku još jedne plave noći na kojoj prije svega slavimo ljubav prema klubu čije pobjede i uspjesi već 76 godina bude posebne emocije nama Širokobriježanima. Posebno želim naglasiti činjenicu kako je nogometni klub Široki Brijeg pored brojnih drugih klubova iz većih mjesta i sredina, pa i klubova sa znatno značajnijim proračunima, zadržao konkurentno mjesto u samom vrhu BiH nogometa. I ove sezone naša seniorska momčad ima priliku osvojiti trofej kupu Bosne i Hercegovine. Stoga je velika čast biti član nogometnog kluba Široki Brijeg, a biti na čelu jednog ovakvog kolektiva neopisivi osjećaj, a velika odgovornost. Zahvaljujem svim ljudima koji su branili naše boje, vodili, financijski pomagali i na sve druge načine podržavali nogometni klub Široki Brijeg. Svi su oni dali svoj doprinos. Trenutačna uprava na čijem sam čelu želi nastaviti graditi budućnost kluba na čvrstim temeljima. Naša glavna preokupacija je stabilizacija kluba i poticanje razvitka talentiranih mladića koji dolaze u Široki Brijeg na nogometnu izobrazbu. Škola nogometnog kluba Široki Brijeg broji preko 300 članova svih uzrasnih kategorija koji će činiti okosnicu našeg kolektiva u budućnosti. Želim naglasiti kako je ulaganje u nogometni klub Široki Brijeg ulaganje u naše mlade, u našu budućnost. Zahvaljujem se svim koji ste došli i na ovaj način podržali klub, a najviše se zahvaljujem našim sponzorima na financijskoj potpori. Želim vam ugodu večer i druženje uz jasnu poruku. Samo jedno ime Široki, samo jednom klubu ugodanje. Hvala. Dobro večer. Evo, uistinu mi je i ove godine zadovoljstvo da vas ovdje pozdravim. A vidim da ste se odazvali maksimalno i što mi je drago i što je cilj ove večeri da posvetimo našem nogometnom klubu. Šta reći, mi u Širokom Brijegu smo davno prepoznali važnost sporta u životu i cijelo vrijeme smo podržavali sve naše i sportske entuzijaste, naše talente. Široki Brijeg je nesrazmjerno postigao u što se tiče sporta u odnosu na svoju veličinu i o snazi, snaga je relativna. A ta snaga je upravo i bila je dala ove rezultate u svim sportovima. Nogometni klub je svakako jedan važan projekat što se tiče Širokog Brijega. To je klub koji okuplja veliki broj mladih. Uvijek je svaki dan na kampu je par stotina mladih talenata i ovih svakako seniora. I oni su nas napravili Širokog Brijega jedan nogometni klub koji je postigao rezultate i čak evo i europske. Godinama smo sudjelovali u tim europskim natjecanjima. Ja se nadam da će klub opet biti u prilici da se sudjeluje u ovim jačim natjecanjima. A sad, nije to lako. Danas sport je skupa stvar, a nogomet je posebno i nije to lako. Danas jednostavno sve se komercijaliziralo i bez financijske podrške svi u vas i nas institucija teško je nositi se sa ovim velikim sportskim klubovima. Ali evo, i pored toga, ipak smo mi ovdje pobjeđivali i Partizana, i Crvenu zvijezdu, i Cibonu, i šta ja znam, i još ostale klubove. A da ne govorim, spominjem dosta protiv sportaša u pojedinačnim sportovima, gdje imamo čak i svjetski poraz. Tako da, evo, ja se nadam i u buduće da će da institucije zadržati ovu razinu potpore i još bolje podupirati sport i uvrstiti našim mladim talentima da pokažu sve ono što znaju. I ovom prilikom evo ja bih zahvalio se
svima vama ovdje, jer bez vaše potpore ne bi to moglo biti. Zahvaljujem se i želim u buduće da nastavimo zajedno podupirati naš sport i naš, evo, učeras govorimo o nogometnom klubu. Svako vam dobro i želim odnosno da se želim hvala.